Evo, to je i posljednji trenutci koje u meni uzivaju ovi budući brucoši uz Karibi Pera partije, ali kako sam čuo od organizatora, uvijek će me zovu ponovo, jer nisu znali da 4 sata non stop mašina radi i mene izbaca. I to vidite kako je. Na otvorenom, a tek zatvorenom prostoru ne mogu da vam opišem. Jer na svakom spotu se vidi i vreme, tačno, ili slike, fotografije. Evo, ja ću raditi još neku fotografiju, pa pogledajte.